Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši, kre mene se nalazi Marijan Ivančan. On je bio prvi jedan od osnivača, prvih osnivača HDZ-a na području Koprivničko-križevačke županije i jedan i među prvima, znači u prvom sazivu sabora HDZ-a, ali kada je video da komunisti dolaze svi u HDZ, on je istupio iz HDZ-a i htio je preći u Hrvatsku stranku prava. Došao u Starčići dom, tamo ga niko nije primio i onda otišao u Hrvatsku demokršćansku stranku. I evo, i dan danas je domoljub. Domoljub bio je direktor Glasa Podravine. Meni je davao kao mladiću, tek kada sam se počeo baviti politikom, veliku podršku. Uvijek mi je, nema cenzure kad je bilo pitanje o Dražen Kiliminici, politički stavovi. Evo, mi smo danas ovdje tu i najavljujem jedan intervju sa Marijanom Ivančanom gdje ćemo malo razgovarati o trenutnoj situaciji u Hrvatskoj. I da li je zadovoljan ili nezadovoljan sa situacijom u Hrvatskoj i zašto je nezadovoljan ili zašto je zadovoljan. Ili je tako, Marijan? Evo vidiš, i sad ja